Prva na redu je, naravno da se danas čuje, ona je tamo negdje iza vrata, Ivana Varga, koja dolazi iz Osijeka gdje je proživjela školske i studentske dane. Odnedavno radi kao znanstvena novakinja na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku, što je jako veseli, jer je okružena pametnim ljudima s kojima može naučiti nešto novo svaki dan. Inače jako voli prirodu, a posebno biljčice od kojih je trenutno najviše zanimaju one koje uzgajamo u našoj zemlji i uvijek je iznova fascinira biljni svijet i njegova sposobnost prilagodbe različitim uvjetima okoliša, što je u društvu ljudi prijeko potrebna osobina. U svoju biografiju stavila još nekoliko crtica, recimo da često vozi bicikl, da ponekad šije i da, vjerovali ili ne podnosi miris novina. Pretpostavljam onda da im okus i nije tako loš. U svakom slučaju pozdravite Ivanu koja nam večeras dolazi s prezentacijom Gledam istočno. Dobro večer svima. Vi vjerojatno svi znate da biljke vrše fotosintezu, a za fotosintezu im je potrebna sunčeva svjetlost. No neke biljke vrše svoju ulogu gotovo cijeli dan. Biljka koja na očigled uživa u suncu, a potom je dobila i ime cvijet sunca, odnosno suncokret. Suncokret nastoji iskoristiti svjetlost što mu sunce daje gotovo cijeli dan. A ta pojava se naziva heliotropizam. Heliotropizam je dnevno gibanje cvjetova i listova u odnosu na smjer gibanja sunca. No, tko je odgovoran za tu rotaciju? To su biljni hormoni rasta, odnosno auksini, koji se tijekom dana nakupljaju u dijelu stabljike koji je u sjeni, ispod glave suncokreta i ispod lista. Auksini potiču gibanje listova i glave u odnosu na smjer gibanja sunca. Suncokret također ima posebne stanice u zdrobovima, to jest ispod glave i ispod lista, koje imaju tanku staničnu membranu i jako su fleksibilne, tako da mogu smanjiti turgor, odnosno biljni tlak, a posljedica toga su upravo ta jednostavna gibanja. No, možda se pitate zašto ja držim ovakav suncokret kad je ovaj lijepi ovdje na stolu. Naime, možda to niste znali, ali suncokret se ne rotira cijeli svoj životni vijek. Dok on raste i dok mu hormoni rade 100 na sat, tada se i rotacija odvija. Kada vidite polje ovako lijepih, žutih, rasvjetlih suncokreta, tada je rotacija završena. Suncokret ostaje fiksiran prema istoku, a popodne čak suncu i leđa okrene. I kakvu korist sada od toga ima suncokret, a kakvu mi? Naime, budući da suncokret nastoji što bolje iskoristiti svjetlost, tada se i povećava fotosinteza. Fotosintezom se izravno i povećava kvaliteta sjemenja, tako da sebi suncokret osigurao kvalitetnu sjemenku za buduće generacije, a nama je dao ukusne sjemenke za griskanje. I tako se biljni svijet pobrinuo da opet zadovolji obje strane. Hvala na pažnji. Hvala Ivani u njenoj prezentaciji.